Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. U posjeti distriktu Brčko danas je boravila veleposlanica Indonezije u Bosni i Hercegovini. Veleposlanica Indonezije u Bosni i Hercegovini, Amelija Ahmedjani, razgovarala je danas u Brčkom sa glavnim koordinatorom vlade distrikta Brčko, Damirom Bulčevićem, predsjednikom Skupštine Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, Esedom Kadrićem, te predstavnicima gospodarskog sektora sa područja distrikta. Prvi posjet veleposlanice Jani distriktu organiziran je u susret Sarajevo Business Forumu, na kome se očekuje dolazak velikog broja gospodarstvenika iz Indonezije, a koji će biti prigoda za ostvarivanje kontakata i suradnje i sa gospodarskim subjektima iz Brčkog. Sa Sarajevo Business Foruma Brčko distrikt Bosne i Hercegovine već ima jednu uspješnu priču, a to je tvrtka Bosna Plod, koja je proistekla iz razgovora sličnih ovima. Nadamo se da će takvih primjera u budućnosti biti još više, a naši gospodarstvenici su danas izrazili želju za suradnjom sa gospodarstvenicima Indonezije, istaknuo je glavni koordinator vlade Brčko distrikta Bosne i Hercegovine Damir Bulčević. On je naglasio da je Indonezija prepoznala Brčko kao potencijalno mjesto za suradnju zbog posebnih mogućnosti poput samostalne zakonodavne i izvršne vlasti te povoljnog geografskog položaja. Veleposlanica Indonezije u Bosni i Hercegovini Amelija Ahmedjani istakla je da će brojno izaslanstvo njezine zemlje boraviti na Sarajevo Business Forumu, na kome se očekuje posebna sesija sa gospodarstvenicima Bosne i Hercegovine, a na kojoj očekuje i predstavnike realnog sektora iz Brčkog. Nadamo se dobroj kooperaciji. Na današnjem sastanku smo napravili prve korake i smjernice kojim ćemo se voditi u Sarajevu. Nadamo se pozitivnim rezultatima i investicijama, zaključila je veleposlanica. Izaslanstvo distrikta Brčko, predvođeno gradonačelnikom Sinišom Milićem, boravilo je jučer u službenom posjetu u Bijeljini, gdje su nakon sastanka sa gradonačelnikom Mićom Mićićem i njegovim suradnicima, predstavnici dviju lokalnih zajednica obišli poslovno-industrijsku zonu i ekodeponiju u ovom gradu. Gradonačelnik Siniša Milić istakao je da su dva susjedna grada upućeni jedan na drugi, prvenstveno u smislu cestovne komunikacije, o čemu je bilo govora na sastanku, ali i u smislu mogućih zajedničkih projekata i prenošenja dobrih iskustava. Bilo je riječi o izgradnji autoceste kao i plinovoda koji bi prolazili i kroz Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Postoje obostrani interesi da se ide u realizaciju tih projekata koji već postoje u prostorno-planskoj dokumentaciji distrikta. Razgovore koje smo danas započeli nastavit ćemo s ciljem ostvarenja onoga što nam je primarna funkcija, a to je da radimo u interesu građana, istaknuo je gradonačelnik Milić. On je dodao da se u zakonskim i praktičnim rješenjima distrikta Brčko mogu primijeniti dobra iskustva koja Bijeljina ima kada je riječ o izgradnji poslovnih zona te beneficijama koje se daju poslovnim subjektima. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je da je posjet izaslanstva distrikta Brčko bio od koristi za oba grada, te da će sigurno biti uzvraćen. Danas smo gradonačelniku distrikta i njegovim suradnicima pokazali kako izgledaju naše poslovne zone. Prenijeli smo naše iskustva te posebne pogodnosti koje nudimo gospodarskim subjektima koji otvaraju nova poduzeća, a samim tim i nova radna mjesta, istakao je Mićić. On je dodao da je bilo riječi o zbrinjavanju otpada na području Sembirije i Posavine, te zaključio da će se dobra i prijateljska suradnja dva grada sigurno nastaviti i konkretnim projektima. Osnovci iz Vidovica pobjednici su županijskog natjecanja iz projekta Civitas. Put spasa Vidovice Draganovci Oraš je još čekao obnovu. Tema je koju su prezentirali osnovci iz Vidovica, pobjednici ovogodišnjeg jubilarnog 20. županijskog natjecanja iz projekta Civitas, održanog jučer u osnovnoj školi Frailije Starčevića u Tolisi. Drugo mjesto dijele osnovne škole Vladimira Nazora iz Odžaka i Frailije Starčevića Tolisa. Tema osnovaca iz Odžaka imala je naslov Ugradimo kamere, osigurajmo školu, a tema učenika iz Tolise bila je Koju srednju školu upisati. Treće mjesto pripalo je osnovnoj školi Stjepana Radića iz Boka, koja se predstavila temom Obnova knjižnog fonda škole. Profesorica Amela Maloparić je u ime pobjedničke ekipe zahvalila svima koji su im pomogli u prezentaciji teme.
Pobjednička ekipa sudjelovat će na državnom natjecanju 20. i 21. svibnja ove godine u Sarajevu. Zorica Raguž-Osmanagić, predstavnica Ministarstva prosvjete, znanosti, kulture i športa u Vladi Županije Posavske, i Mijo Mić, županijski koordinator Civitasa, potvrdili su kako su učenici i ove godine pokazali zavidno poznavanje raznih tema iz oblasti gospodarstva, poljoprivrede, ekologije, školstva, zdravstva i drugih tema. U općini Odžak održana je javna rasprava na temu zatvaranje i sanacija deponije komunalnog otpada Neteka. Na raspravi su sudjelovali u radu predstavnici mjesnih zajednica, općinski djelatnici i predstavnici javnog poduzeća Komunalca. Na početku javne rasprave nazočne je pozdravio Ivo Filipović, općinski djelatnik koji se ovim problemom bavi već par godina. Načelnik općine Jakov Ivanković u svom je obraćanju rekao da je ovo duže vrijeme aktualna tema i problem, ali ne samo u Odžaku nego i u širem okruženju, te da se u budućnosti mora pronaći rješenje za zbrinjavanje otpada na drugi način, a jedan od njih je izgradnja reciklažnog dvorišta. Predsjedatelj općinskog vijeća Mujo Puzić pozdravio je nazočne i napomenuo da će općinsko vijeće i on uvijek biti na usluzi pri donošenju pravovaljanih odluka i rješenja kako bi se problem zbrinjavanja otpada riješio na najbolji način. Predstavnica Federalnog ministarstva okoliša i turizma jučer je prezentirala zakonske osnove u postupku izdavanja okolišne dozvole, a predstavnik konzultanata studiju o utjecaju na okoliš za sanaciju i zatvaranje deponije komunalnog otpada općine Odžak Neteka, investitora općine Odžak. Izrada studije je rađena prema postojećim zakonima, a realizacija sanacije sadašnjeg odlagališta otpada planirana je do 2020. godine, do kada bi se trebala odabrati neka od regionalnih deponija na koje bi se zbrinjavao nereciklirani otpad kojega bi prema postojećem uvidu i istraživanju rađenih bušotina bilo oko 30% od ukupne količine. Važnost izrade ovog dokumenta je i u tome što je on preduvjet za dobivanje okolišne i drugih dozvola, a koja su uvjet za apliciranje prema fondovima Europske unije za financijsku potporu. Poslije prezentacije nazočni su postavljali pitanja i davali prijedloge i sugestije. Najviše diskusija se odnosilo na postojeću, prema mišljenju nekih, neadekvatnu lokaciju koja je udaljena samo 50 metara od izgrađenih stambenih objekata i koja je u drugoj gradskoj zoni, što ne bi bilo primjereno i uvjetno za življenje. Napomenuto je da se pri izgradnji deponije mora voditi računa o utjecaju otpada na podzemne vode s kojima se veliki dio seoskog stanovništva snabdijeva. U Mostaru je predstavljena kampanja pod nazivom Neka i torba zdravlje čuva. Dobra školska torba treba biti primjerena težini i uzrastu djeteta. Prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, težina školske torbe s priborom i pratećom opremom ne smije biti veća od 10% ukupne tjelesne težine djeteta. Nažalost, djeca u našoj županiji nerijetko nose mnogo teže torbe nego bi smjeli. U Ministarstvu prosvjete, znanosti, kulture i sporta počeli su rješavati ovaj problem. Naime, ministarstvo je krenulo u rješavanje problema težine školske torbe. Mi ćemo dati određene smjernice školama gdje ćemo tačno označiti neke određene stvari koje ne bi trebale da se koriste u nastavi, odnosno, na primjer, imamo sada veliki izbor radni sveski, imamo veliki izbor nekih određenih učila i pomagala koje se koriste u samom školskom procesu, koje ćemo na jedan određeni način staviti van snage, odnosno na jedan određeni način regulisati to pitanje nošenja radnih sveski, nošenja određenih teka, debelih korica i tako dalje. Tako počinje kampanja Neka i torba zdravlje čuva. Ministar Hađović navodi kako će u kampanju uključiti i učenike. Pored ovoga, počinjemo i kampanju izrade jednog jednominutnog filma gdje ćemo učenicima dati mogućnost da snime jednominutni film do 19.5. i najbolji film ili dva, vidjet ćemo kako bude se pokazali filmovi djece, znači iz osnovne škole, oni će dobiti nagradu, znači dobit će školski pribor od samog ministarstva. Želja nam je da uključimo i
učenike da na jedan određeni, za sebi svojstveni poseban način dadnu i nama odraslim jednu ovako uputu šta bi to bilo dobro, odnosno šta to ne bi bilo dobro. Pokrenule su se stvari s mrtve točke. Postavlja se pitanje zašto se u rješavanje problema nije krenulo iz onog nužnog što bi svaka županija trebala imati. Zakon i pravilnik o udžbenicima kojima bi se između ostalog definirala i težina udžbenika. Imamo dva zakona tu, zakon o izdavačkoj djelatnosti i zakon o udžbenicima. Prvo se mora donijeti zakon o izdavačkoj djelatnosti da bi se mogao donijeti zakon o udžbenicima. Mi smo naš akcijski plan vlade stavili da ta dva zakona ćemo pokušati donijeti. Znači, ono što bude do ministarstva mi ćemo uraditi, a kasnije druge instance ćemo vidjeti kako će se ponašati. Tako da, i MPP je isto problematičan i pojava radnih sveski je veoma ugrozila djecu. Znači, ne odnose se samo udžbenici, nego udžbenik i radna sveska, pa onda teka debeli korica. Automatski imamo jedan problem gdje dijete je opterećeno sa tri, hajde da kažemo, baš teške stvari, i još ako je teka debeli korica, a velika teka, onda je baš opterećeno i imamo baš taj problem na koji ćemo utjecati. U prijevodu, znači, oni postojeći udžbenici se koriste, ali ovdje sad problem radnih sveski koji su kao dodatak koriste i nastavnici i dodatno koriste, a te ćemo stvari ovim praktično izbaciti, da nije obavezno da se donose radne sveske. I dok se očekuje olakšavanje školske torbe smanjivanjem dodatne školske opreme, obvezni udžbenici ostaju isti. A zakone i pravilnika o udžbenicima koji bi ujedno regulirao težinu udžbenika i dalje nema. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz program Posavske televizije.